Pa evo gledajte, ja bi se najprije želio zahvaliti vladi federacije koja je obnašala na izvorni mandat plus onaj tehnički. Obično kad dolazi nova vlada, svatko misli počinje svijet s njim, no nije to tako, te kao moj Trebižat prije mene ili vaša Miljacka teći će i nakon mene, tako da se želim prije svega zahvaliti na svem dobrom što je učinila federalna vlada u proteklih više od 8 godina. Bila su to izazovna vremena. Posebno se želim zahvaliti mojoj prethodnici na mjestu do premijera i ministra financija Federacije Bosne i Hercegovine, gospođi Jelki Miličević. Naravno, isto tako koristim priliku zahvaliti se i stranci koja me je predložila za ovu odgovornu funkciju. Smatram kako će i samo Ministarstvo financija federalno, a i ova federalna vlada biti dostojna ukazanog povjerenja, a isto tako kako će kvalitetno se znati nositi kako s aktualnim, tako i sa svim onim izazovima koji budu očekivali u budućnosti. Koje su vam se prakse, ministre, svidjele iz prethodnog saziva vašeg ministarstva, vašeg resora, koje bi se moglo očekivati u primjeni već u nekim vašim prvim aktivnostima? Pa gledajte, ja sam kao županijski ministar financija u proteklih 8 godina, kao što se Jelka ovdje oprašta, tako sam se ja opraštao u svojoj županiji, tako da smo usko surađivali prirodom posla, dakle, kantonalnih županijskih ministarstava i federalnog ministarstva financija, a način na koji je gospođa Miličević postupala u upravljanju financijama je stroga kontrola rashoda, to je ono što se kaže marom dobrog gospodara, da to sublimira u taj frazi. Hvala. Hvala.